Ugodna temperatura na početku jeseni kao stvorena je bila za biciklijadu u Osijeku, koja je jučer poslije podne okupila brojne Osječane raznih generacija. Dio je to Europskog tjedna mobilnosti koji je jučer pod sloganom Pametna mobilnost, snažno gospodarstvo priveden kraju. Ono što Europa propagira, to je zdrav život i smanjenje prometa u urbanim centrima, je upravo ono što biciklizam nudi, a k tome isto da i naši građani i svi ljudi koji su u radnom odnosu na posao preporučeno idu biciklima ukoliko je lijepo vrijeme. Naravno, evo sada je malo došla jesen pa se treba malo bolje i obući, ali nije razlog da se ne koriste bicikli. Još jedan od ciljeva Europskog tjedna mobilnosti je jačanje lokalnog gospodarstva. Istraživanje Francuske biciklističke federacije i Nacionalnog centra za znanstveno istraživanje pokazalo je da vožnja biciklom, osim zdravstvenih prednosti, ima i snažan ekonomski utjecaj, jer su biciklisti i korisnici javnog prijevoza bolji potrošači. A prije samog starta biciklijada, Gradsko društvo Crvenog križa Osijek educiralo je najmlađe kako pružiti prvu pomoć. Vožnja je bila turističkog karaktera, a organizirali su ju informacijski centar Europe Direct i Gradski savez za sportsku rekreaciju Sport za sve Osijek.